Nalazimo se u fitness centru BlueGym na Kantridi. U društvu smo pobjednice natjecanja Fitness Model BlueGym koja je održana prije par mjeseci. Ja sam Tatjana, dolazim iz Siska, imam 21 godinu i studiram sestrinstvo na medicinskom fakultetu. Bavim se sportom cijeli život, najviše odvikom, trudim se voditi zdrav život i ostalim odvikom. Kad sam došla živjeti u Rijeku, trebalo mi nešto da održavam kondiciju. Izabrala sam BlueGym Fitness centar jer mi se činio kao najbolji izbor za mene. Gdje ste čuli za natjecanje i gdje vas je to dovelo? Na Facebooku sam vidjela natjecanje za fitness modela BlueGym centra, prijavila sam se, te na odabir publika osvojila sam natjecanje i postala prvi model BlueGym fitness centra. Jer se može znaš šta ste dobili kao nagradu? Kao nagradu dobila sam godinu dana No Limit programa i vrijedan Luminov sat. Zaista vrijedi postati članom BlueGym tima.